samom smo završetku naše današnje kolonije. Evo, ja sam malo više od škole, mislim da je bilo u redu. Mislim da je posebno bilo ono u redu da smo se posjetili djeci. Evo, u svim školama, tako i u matičnoj školi. Sudjelovalo je 18 vas umjetnika. U Kloštu Podravskom 10, u Sesvetama 4, u Prugovcu 2, Kartaleni 1 i u Kozarevcu 2. Evo, došli smo do tog dijela, da vam se u ime osnovne škole Klošta Podravske zahvaljujem i nadam se sljedećoj koloniji. Evo. Pa evo, redom, sada ćemo dodijeliti zahvalnice. Evo, zahvalnica Mirku Horvatu na sudjelovanju u petogodišnjoj koloniji. Bravo. Dobro. Osnovna škola Kloštar Podravski dodjeljuje zahvalnicu Mati Zemanu. Mato, ti bi to odmah mogao i uši. To je vrlo Evo samo za kraj, evo još da podsjetim, ove godine osnovna škola Kloštar Podravski slavi 200 godina postojanja, znači početka školstva na našim prostorima. Evo, ja vjerujem, nadam se da ćemo jednu imati likovnu izložbu vaših radova, znači od 2008. do 2009. do 2013. godine u prostoru naše škole. Evo, na vrijeme ćete biti obavješteni i bit će nam drago da sudjelujete. Evo. A sada evo, na kraju smo, svima vama zahvaljujem na likovnoj koloniji i želim vam dobar tek. Hvala.